Hvala, još jedno pitanje. Evo, program iz HTV-a. Je li grad slao dopis predstavnicima stanara da stavljaju skloništa u pripravnost i ako je, zašto? Pa s obzirom na, znači, mislim, mi imamo uvijek periodičke zapravo provjere stanja svih skloništa, tražili, jako puno imamo upita građana vezano za lokacije skloništa i vezano za stanje skloništa zadnjih nekoliko tjedana. Rekao sam već da ne bih htio nikako doprinositi nekom strahu i panici, mi smo imali rat 90-ih i ne treba retraumatizirati ljude dodatno uz ove sve vijesti koje čitaju iz Ukrajine. Grad Zagreb, ponavljam, isto tako radi sve što je u našoj moći da pomognemo humanitarno u ovoj situaciji sa izbjeglicama. Međutim, puno građana traži informacije o skloništima, objavili smo popis ovih 10 javnih skloništa, sad ćemo isto tako objaviti i popise lokacije kvartovskih skloništa, ostatak skloništa je više manje zapravo pod upravljanjem i suvlasništvu zapravo suvlasnika više stambenih zgrada širom Zagreba, znači ukupno je sve to negdje oko 1060 skloništa. Neka su u dobrom stanju, neka nisu i u tom smislu definitivno bi trebalo napraviti unapređenje tog stanja. Znači, znate da je to sustav koji je zanemarivan desetljećima, niko nije mislio da će ikada uopće se pojaviti informacije ili uopće zahtjeve za informacije o skloništima, međutim, vremena su tako kako jesu, međutim, opet ne bih htio ništa preuranjeno na vijet, bilo kakve opasnosti još uvijek nikakve nema i ne treba u tom smislu širiti strah i paniku. Evo, samo kratko još, apropo toga, u novim kvartima tipa Jelkovec i ajmo reći Lanište, nova naselja, je li se tamo vodilo računa o izgradnji skloništa ili je to također zanemareno? Da li imate tu informaciju? Pa koliko znam, bile su određene zakonske izmjene kojima se ne ide, ajmo reći, u lošijem smjeru. Kojima se, znači, prije nekoliko godina su napravljene izmjene zakona kojima zapravo se na neki način standardi srozavaju što se tiče novih skloništa i mislim da to nije dobro. A sada, mislim, lako je naravno biti sada pametan, međutim i tada su mnogi upozoravali da te izmjene zakona nisu dobre. Hvala vam.